U ovom video receptu sam pripremao verziju iz pećnice. Ali kao što vidite možete i pržiti, pa kako vam volja. 200 g šunke ili šunkerice u ovitku koju bi inače koristili za picu. 100 g mozzarele. 100 g sira kojeg bi inače koristili za picu. 70 g mliječnog namaza. Papar. Prstohvat origana. Opcija ako imate malo muškatnog oraščića. Recept za palačinke sam već pripremao. Link za taj video na mom YouTube kanalu ću staviti odmah ispod u opisu videa. Tri jaja i krušne mrvice. Lim 30 x 20 cm premazati s malo maslaca. Osamdeset g maslaca otopiti i premazati. Naravno, ako ćete pržiti u ulju, nema potrebe premazivati s maslacem. Peći pola sata na 200 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete koristiti ventilator na vrući zrak, peći 7-8 minuta kraće na istoj temperaturi. Sastojci umaka će biti u pisanom receptu ispod videa. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za razne recepte koji su odlična ideja za ručak, a možda ste ih propustili.